Žene u Sjedinjenim Državama su već godinama obavljale godišnje kontrolne preglede zbog mogućeg raka dojke i grlića materice. Međutim, nedavno su dva panela stručnjaka promenila te preporuke. Pojedini lekari sada postavljaju pitanje da li te promene predstavljaju samo početak raspoređivanja zdravstvene nege na sve. Američke žene već decenijama smatraju mamogram delom svog redovnog godišnjeg lekarskog pregleda. Sada je jedan medicinski panel poremetio tu praksu i mnogi lekari su nezadovoljni. Doktorka Bernardine Hilli je bivša direktorka Nacionalnih instituta za zdravstvo. Treba ih energično ignorisati jer su dvosmisleni. To će samo povećati broj žena koji su umrle zbog raka dojke. Ženama u 40-im sada je rečeno da mogu da odlože prvi mamogram do svoje 50-te, a da posle 50-te mogu da obavljaju taj pregled svake druge godine. Doktorka Sharon Rosenbaum-Smith je iz bolnice St. Luke Roosevelt. Ove studije su potpuno smešne. Žene treba da počnu sa mamogramima sa 40. Pomoću njih je moguće pronaći rak dok je još u ranoj fazi. Američka služba za prevenciju bolesti saopštila je da je izdala nešto blaže preporuke za kontrolu raka dojke zbog straha od nepotrebnog zračenja, bolnih biopsija i testova u kojima se koriste igle. Specijalistkinja za rak dojke Susan Love je pristalica novih preporuka. To pitanje ne lišava mlade žene prava da budu ozračene. Ovde se zapravo radi o tome da ne treba ići na zračenje ako ono ne pomaže. Ubrzo posle objavljivanja novih preporuka bilo je izveštaja da su žene otkazale mamografske preglede i čak operacije raka. Sekretarka za zdravstvo i ljudske resurse Kathleen Sibelius savetuje pacijentkinjama da ostanu mirne. Radite kao i do sad. Razgovarajte sa svojim lekarom. Razmotrite sopstvenu zdravstvenu situaciju sa svojim lekarom i vašu porodičnu istoriju. To je veoma važno. Kao dodatak opštoj konfuziji, Američko udruženje akušera i ginekologa promenilo je svoje preporuke za prvi pregled zbog mogućeg raka grlića materice kod mladih žena. One sada mogu da odlože svoj prvi pregled, poznatiji kao Papanikolau test, do svoje 21. godine. Pregled je prethodno bio preporučivan sa 18 godina ili posle prvog seksualnog odnosa. Sudeći prema novim preporukama, žene iznad 30 godina mogu da se podvrgnu pregledu svake 3. godine ukoliko test nije pozitivan. Doktor Robert Smith iz Američkog udruženja za rak kaže da su to osetljive preporuke. Mi zapravo možemo da posmatramo prethodno oštećenja povezana sa rakom grlića materice u periodu od 10 do 20 godina. Radi se o veoma sporom rastu. Vreme u kojem su objavljene najnovije preporuke za prve preglede zbog raka dojke i grlića materice uznemirilo je lekare kao što je radiolog Piter Jokić sa Medicinskog fakulteta Univerziteta Raš. On kaže da je sve to povezano sa kongresnom debatom o reformi zdravstvenog sistema. To je sve u vezi sa racionalizacijom zdravstvene nege i mislim da se tu ne radi o zdravlju pojedinačnih žena. Toliko za večeras. Podsjećamo vas da priloge iz medicine, kao i ostale vesti i izveštaje, možete da pronađete na našem web sajtu glasamerike.net.